Pa što je vlada upravo malo prije, nisam osobno bio prisutan, kolega državni tajnik je bio gore, ali ovoga jasna je naravno i ta intencija, to je kolega Ćorić već prije nekoliko dana i komunicirao i na taj način uz one dosadašnje mjere ograničavanja marže na tih 75 lipa za dizel i benzin, odnosno 50 za plavi dizel, snižavanje trošarina za dizel za 20, benzina za 40, da dodatno također utječemo na ukupnu cijenu. Imali smo ovaj tjedan opet jedan skok i povijesno najviše razine maloprodajnih cijena. Očekivanja su da će i ovaj tjedan vidimo, zapravo u konačnici cijena Brenta, evo sad ću zaokružiti na razini od 100 dolara u ovom trenutku u kojem jesmo, lako se može provjeriti kolika ona je, da je ipak niža u odnosu na osnovicu kojom je rađen izračun za cijene koje su u primjeni od utorka ovog tjedna. Dakle, da temeljem svega ovoga s čim trenutno raspolažemo i ove mjere uredbe vlade, dakle, u idući utorak bi trebalo doći do korekcije na niže, na dolje, u smislu cijena maloprodaje. Ono ovisi o cijenu prije svega onoga što će uzeti se u obzir od ponedjeljka do petka kad se uzima kao nekakva vrsta prosjeka. Trošarinski dio poznat, PDV poznat, ova uredba također poznata, ovisno o toj baznoj cijeni, ona marža ograničena, temeljem toga lako će se izračunati, ali to će te cijene biti poznate u ponedjeljak. Ispod 12 kuna? Ne bih sad ulazio u te spekulacije ovako iz glave, sad da ne bi nešto krivo rekao i stvarao nekakva očekivanja, da se to lako izračunate, ali evo, bolje bi bilo da ostavimo još par dana.